Čovjek je samo lutka, igračka društvenih uređenja. Čovjek, on je sve, samo ne za sebe, što ga vodi u duhovnu sterilnost. Čovjek bi trebao biti cilj za sebe, a ne da ga postavlja autoritet nadilazi. Čovjekova stvarnost je sloboda i snaga razuma, a čovjek postaje anomalija i čudovište svemira. Čovjek je nesposoban da izmeni samog sebe, da bude gospodar samog sebe, svoje istinske mudrosti i hrabrosti. I baš zato nikad neće prestati biti zbunjen i da bude ono što je čovjek za sebe. Čovjekova stvarnost, Bog, je snaga razuma, a čovjek postaje anomalija i nakaza svemira. Ova naša današnja politika koju promatramo je vrlo slična tome da je rođena nakaza u našem društvu. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Zoran Milanović nije sposoban da pokrene gospodarske tokove, odnosno nije sposoban da pokrene posrnulo gospodarstvo i uništeno. Promijenilo su se 4 predsjednika u našoj državi. Franjo Tuđman, Stjepan Mesić, Ivo Josipović i sada Kolinda Grabar-Kitarović. Pitam vas, kako je ovom hrvatskom narodu? U biti ništa se nije promijenilo. Hrvatski narod sve teže živi i gore. A to nije rješenje, nego rješenje da se nađu sposobni ljudi koji će biti nosioci svih promjena i programa koji će unesti u naše društvo jedan duhovni nivo, i to trebaju biti ljudi koji nisu na veliki način oprali svoje stare komunističke biografije. Prodali su se nama pod Hrvate, a to nisu ni Hrvati, to su biti uništitelji Hrvatske države. Evo, ovo je dokaz na šta su Hrvatsku državu dopeljali. Dopeljali su je da u zadnje 3 godine iz Hrvatske države otišlo preko 100.000 mladih ljudi, a u Hrvatskoj ostale su sve starci. A za to je dobrim dijelom isto kriva Rimokatolička crkva koja se povezala sa udbom u pljački hrvatskog naroda i lagodno živi od naroda u sjaju, a u toj bijedi nije ih briga za običnog čovjeka.